Koronavirus u Bosni i Hercegovini ne jenjava. Broj oboljelih i preminulih i dalje se povećava. Tako je danas registriran 621 novozaraženih i 28 umrlih. Nova upozorenja nadležnih. Imamo vanrednu situaciju, na pragu smo novog lockdowna. Iz entiteta nove kritike na račun državnih vlasti zbog spore nabavke vakcine i procedura. Zbog toga će na nivou Federacije Bosne i Hercegovine biti formirana komisija koja će se uključiti u direktnu nabavku vakcina za ovaj entitet. Odlučeno je to nakon sastanka predstavnika federalne vlade i kantonalnih institucija iz oblasti zdravstva. Sastanak je pratila naša Amela Pokvić. Amela, šta bi trebao konkretno biti zadatak komisije? Šta je poručeno nakon sastanka? Zadatak komisije koju je danas u poslijepodnevnim satima i verificirala na hitnoj sjednici Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a čija imena će biti poznata u ponedjeljak, jeste direktna nabavka vakcine za Federaciju Bosne i Hercegovine. Komisija, ili kako oni to nazivaju, tim će djelovati pri instituciji Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Na ovakav potez federalne vlasti su se odlučile nakon što su, kako su kazali, državne zakazale u nabavci vakcine. Tim će dakle direktno učestvovati u pregovorima sa nabavljačima. Da li će to biti Sputnik, Pfizer ili Sinopharm još uvijek je nepoznato. Dobili smo potvrdu da svi ovi nabavljači su izrazili želju da pregovaraju sa entitetima, dakle da to ne mora biti državni nivo kao što se ranije govorilo. Također problem je bio i pronalazak domaće kompanije koja će biti veleprometnik, kako su kazali iz federalne vlade. Na konkurs vijeća ministara za veleprometnika od registrirane 31 kompanije koja bi mogla biti dakle veleprometnik, prijavilo se njih tek 3 do 4 i to uz molbu Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Amela, zanimljivo je da je sjednicu napustio premijer kantona Sarajevo Edin Forto. Iz kojeg razloga? Upravo tako, dakle, kantonalni premijer, odnosno premijer kantona Sarajevo, Edin Forto, napustio je sjednicu kazavši da je sramota što je Federacija Bosne i Hercegovine tek sada, nakon godinu dana, krenula u direktnu nabavku vakcine. Kazao je da je kanton Sarajevo spreman sam da ide u direktnu nabavku, a i dao je izjavu nakon što je napustio sastanak, pa predlažem da poslušamo. Oni su nama objašnjavali koliko su dopisa poslali, s kim su razgovarali od velefarmacija, s kim su imali Zoom sastanak i tako dalje. U martu 2021. godine oni razgovaraju o formiranju tijela za nabavku vakcina. Dok čekamo veće količine vakcina, na sastanku su ocijenili da je epidemiološka situacija vanredna. Šta to, Amela, znači? Upravo tako, dakle, epidemiološku situaciju posljednjih nekoliko dana opisali su kao dramatičnu, ali i vanrednu, upravo zato što brojke rastu, a najviše zbog toga što su bolnički kapaciteti prepunjeni, kako su kazali, pacijenti su smješteni i u hodnicima. Pomoćnik federalnog ministra zdravlja Goran Čerkez je kazao da smo zakasnili sa donošenjem oštrih mjera nekih 15 dana i da će upravo u narednih 15 dana biti, da kažemo, ta ključna situacija hoće li doći do velikog i drastičnog porasta novo oboljelih, tako da bi krizni štab Federacije Bosne i Hercegovine nove mjere mogao donijeti već u ponedjeljak su zakazali novu sjednicu. Šta su još poručili, slušamo u nastavku. S obzirom na vapaje i upozorenja koja dolaze iz kliničkog centra i opće bolnice u Sarajevu da su kapaciteti kompletno puni, da pacijenti leže po hodnicima, a da se očekuje eksponencijalni rast zaraženih pacijenata, kako ćemo i šta ćemo dalje s njima, gdje ćemo ih primati? Danas situacija dramatična. Dakle, moramo se svi maksimalno uozbiljiti, jer nastavak ovakve situacije nas vodi u scenarije koje smo gledali na početku pandemije. Ako prođete gradom, vidjet ćete ispred domova zdravlja je haotična, skupovi nisu prihvatljivi. Ići će se u kažnjavanje, ići će se u zatvaranje, jer jednostavno nemojmo dozvoliti sa ovom neodgovornošću koju trenutno imamo da dođemo u situaciju da idemo u ponovni lockdown. Koji ne možemo servisirati u našem zdravstvenom sistemu, a već nam je Sarajevo i Tuzla došla do tog nivoa. Znači, svaki rast koji ne možemo servisirati zdravstvenom sistemu mora biti presječen radikalnom mjerom zvanom lockdown.
Lockdown, vi znate, utiče jako na ekonomiju i nama je to zadnja opcija. Upravo tako, da ne bi došlo do lockdowna, kako su kazali danas medijima, neophodno je da kantoni sami poduzimaju restriktivnije mjere u zavisnosti zbog pogoršanja epidemiološke situacije. Posebno bi trebao kanton Sarajevo da razmisli o svojim mjerama, no kako smo mogli vidjeti nakon jučerašnje najave ministra unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admira Katice, da je danas je pojačan inspekcijski i policijski nadzor. Naše kamere zabilježili su povećan broj policijskih službenika na prometnim frekvencijama, posebno na ulazima u tržne centre. Kako smo dobili informaciju od pripadnika MUP-a, danas nije bilo kažnjavanja, samo su upozoravali, a podsjetit ću da je kršenje epidemioloških mjera u kantonu Sarajevo da se naplaćuje između 500 do 1500 maraka. Također, epidemiološka situacija se pogoršala i u Zeničko-Dobojskom, Tuzlanskom i Hercegovačko-Neretvanskom kantonu, bilježe porast broja novooboljelih i također pune se bolnički kapaciteti. Zeničko-Dobojski kanton je danas pooštrio neke od mjera i naredio oštriji nadzor nad osobama koje su pozitivne na koronavirus i kontrolu samoizolacije, kao i kontrolu kretanja i poštivanja mjera na otvorenom uz pojačan policijski nadzor. Zabranili su i proslavu 8. marta, na što su upozorili i iz federalnog kriznog štaba. Toliko od nas kada je riječ o epidemiološkim mjerama.